Dobar dan, ja sam Danijela Stevanović. U lekciji Jesmo li razumjeli ponovit ćemo ono što smo naučili o eksponencijalnoj i logaritmskoj funkciji, o logaritmima te o jednadžbama, eksponencijalnim i logaritmskim te nejednadžbama. Bilo bi dobro da uz sebe imamo kalkulator i osim toga pravila za potenciranje i za računanje sa logaritmima. Pogledajmo ovaj prvi zadatak koji kaže poveži funkciju s njenim grafičkim prikazom. Ovdje su prikazane četiri funkcije te zadane njihovi zapisi. Pogledajmo ovu prvu funkciju. Uočimo da ona sječe os y u točki s koordinatama 0,1. Sljedeća točka koju možemo očitati je ova ovdje sa koordinatama 1,3. To je rastuća funkcija, a prema obliku njenom trebali bismo prepoznati da je riječ o eksponencijalnoj funkciji. Ovdje imamo dvije eksponencijalne funkcije, pod broj 2, 3 na x i pod broj 4, 1/3 na x. Uočimo da prva od tih ima bazu koja je veća od 1 i takva funkcija je rastuća. Ova druga ima bazu koja je manja od 1, a pozitivna, i takva funkcija je, znači ovdje rastuća, ovdje će biti padajuća. Obzirom da je ova ovdje rastuća, svakako je riječ o funkciji f od x jednako 3 na x. Ako označimo ovdje sa a, tada drugoj odgovara upravo graf a. To možemo vrlo lako provjeriti uvrštavajući ovu ovdje točku. Dakle, f od x jednako 3 na x. X je 1, pa na mjestu x-a ćemo uvrstiti broj 1, a y je 3, y je isto što i f od x, znači ovdje upisujemo broj 3. 3 je isto što i 3, dakle ova jednakost je točna. Prepoznajmo među ovim preostalim grafovima također onaj koji prolazi kroz točku, odnosno broj 1 na y osi. Ta je funkcija također eksponencijalna funkcija, međutim ona je ovdje padajuća, te je riječ o onoj funkciji koja ima za bazu broj između 0 i 1. Označimo ovaj graf sa b i pridružimo ga broju 4. Preostala dva grafa prikazuju funkcije koje prolaze kroz točku s koordinatom 1 na x osi. Jedna od njih je rastuća, druga je padajuća. Uočimo da teže ordinati u minus beskonačno ili u plus beskonačno. Riječ je o logaritamskim funkcijama. Kao što sam rekla već, ova je ovdje rastuća, te znači da je riječ o logaritamskoj funkciji sa bazom koja je veća, koja ima bazu veću od 1. Ovdje je logaritamska funkcija sa bazom 3, te je pridružimo ovom ovdje broju 1. Sljedeća funkcija, logaritam po bazi 1/3 od x, preostao nam je ovaj grafički prikaz. Dakle, padajuća je, te je baza između 0 i 1. Ovdje je baza 1/3, te ovaj grafički prikaz d odgovara trećoj funkciji. Ono što nam je dakle važno za zapamtiti da eksponencijalne funkcije sjeku y os u točki s koordinatom 0,1, isto tako i ovdje, dok logaritamske funkcije sječu x os u točki s koordinatom 1,0. Jednako tako i ovdje. I za eksponencijalnu i za logaritamsku funkciju vrijedi isto. Ako je rastuća, ova je također rastuća, tada je riječ o funkcijama sa bazom koja je veća od 1,
a ako su padajuće, onda je riječ o funkcijama sa bazom između 0 i 1.